Poštovani gledatelji, vi gledate Kroinfo vijesti za 30. prosinca. Projekt digitalizacije hrvatske kulturne baštine u Vojvodini Povijesna građa vojvođanskih Hrvata na internetu predstavljen je u knjižnici i čitaonici Bogdana Ogrizovića u Zagrebu 17. prosinca u organizaciji Ikarus Hrvatska. Tom prigodom otvorena je topoteka Baština Hrvata u Srbiji, a predstavili su je predstavnici Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, stručna suradnica za kulturne projekte i programe Katarina Čeliković i poslovno-administrativni tajnik Josip Bako, te predsjednica Ikarus Hrvatska Vlatka Lemić. U okviru projekta je na međunarodnoj suradničkoj digitalnoj platformi Topoteka izrađena virtualna arhivska zbirka Baština Hrvata u Srbiji, a na nacionalni portal znameniti.hr uključeno gradivo znamenitih osoba značajnih za povijest i kulturu vojvođanskih Hrvata. Na stranicu Topoteka Zavod je za sada postavio 107 arhivskih jedinica, od kojih najviše ima fotografija, a kako je Bako najavio, uskoro će biti otvorena mail adresa na koju će zainteresirani moći slati fotografije koje posjeduju u privatnim arhivima, a u planu je i odlazak na teren radi prikupljanja ovakve arhivske građe. Osim po Vojvodini, u Zavodu kažu da će se građe prikupljati iz drugih dijelova svijeta gdje žive Hrvati rodom s područja Vojvodine. Vodstvo Hrvatskog nacionalnog vijeća okupilo je koncem tjedna u Subotici vijećnike i sve elektore koji su sudjelovali u formiranju 4. saziva toga tijela. Analiziralo se stanje, isticala postignuća i ukazivalo na probleme. Predsjednica Jasna Vojnić navela je što su najveći uspjesi i što će biti plan za sljedeću godinu. Ono što smatramo kao najveći ostvaraj Hrvatskog nacionalnog vijeća u protekle godine jeste da je Hrvatska zajednica izišla iz svog malog kruga i da smo se nametnili kao važan čimbenik u srpsko-hrvatskim odnosima i da smo sa vladom Republike Hrvatske i sa Republikom Hrvatskom uspostavili kontinuirane i trajne dijaloge i dogovore. Ono što još predstoji u narednom periodu i što je velika zadaća Hrvatskog nacionalnog vijeća je da sličnu komunikaciju ostvari sa predstavnicima vlasti Republike Srbije. U prethodnoj godini mi smo poslali pozive i obilazili gradonačelnike gdje žive Hrvati u nekoj značajnijoj mjeri, ali na najvišoj razini tu komunikaciju još nismo uspjeli uspostaviti. Tako i ove godine neke od naših velikih projekata su bile zapriječene ili zastale samo zbog neaktivnosti institucija Republike Srbije i evo to je jedna velika zadaća i cilj da se u narednom periodu promijeni. Novi broj tjednika Hrvatska riječ među ostalim piše o prvih godinu dana rada aktualnog saziva Hrvatskog nacionalnog vijeća te se bavi o predsjedničkim izborima u Hrvatskoj iz kuta ovdašnjih Hrvata. Tjednik donosi anketu s građanima diljem Vojvodine o tomu što im je obilježilo proteklu 2019. godinu. Tu je i priča o uglednoj hrvatskoj obitelji Marković iz Sombora, čiji su članovi ostavili duboke tragove na prostorima ne samo današnje Srbije, nego i Hrvatske i Austrije. Također možete saznati kako je bilo na brojnim božićnim koncertima i priredbama hrvatskih udruga i zborova, kao i na subotičkoj projekciji hrvatskog filma za djecu Moj dida je pao s Marsa. U intervju za tjedni govori Jasna Vojnić, predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća. Uobičajeno, tu je i rubrika Širom Vojvodine, u kojoj možete saznati više i o drugim zbivanjima i života ovdašnjih Hrvata. Novine iz života Hrvata u Srbiji možete pratiti i na internetskoj stranici www.hrvatskarijec.rs te Facebook stranici tjednika. Cijenjeni gledatelji, bile su ovo današnje Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti.